socijaldemokrate. Dakle, kao što smo svi svjesni, prošlo je 3 godine od zagrebačkog potresa koji danas, na današnji datum, prije 3 godine probudio Zagrepčane u vrijeme korona krize, dok su ljudi praktički bili u samoizolaciji. I danas, 3 godine nakon zagrebačkog potresa, možemo slobodno reći da su i Hrvatska i grad Zagreb pali na ispitu. 4 ministra, 3 zakona, niti jedna sagrađena kuća, zagrebački stanovnici pod Sljemena, pogotovo Čučerja, Markušaca, žive u razrušenim kućama ili žive u kontejnerima pored kuća, a pola ljudi iz centra grada je iselilo. Čovjek bi mislio da će grad Zagreb, kad je u pitanju obnova, biti uspješniji, no nažalost to se nije dogodilo. Dakle, upozorit ću na to da je 164 objekta koja su odgojno-obrazovni i sudjelovala u procesu obnove, 162 njih je započela radove i brzu sanaciju izvela prošla gradska vlast, dok je ova gradska vlast 2 objekta išla odgoditi i zaustaviti obnovu da bi njihova obnova kasnila više od godinu dana. Na još 8 objekata bili su ugovoreni radovi, ali trebali su biti završeni i sada će postati vjerojatno na taj način pritisak da se ti objekti financiraju iz gradskog proračuna, budući da će biti probijeni svi rokovi za iskorištavanje iz fonda solidarnosti. Zašto to govorim? Iz znakovitog razloga, jer je gradonačelnik grada Zagreba žicao službeno i panično tražio od ministarstva, a to je ministarstvo naravno odgovaralo, jer su i sami bili nesposobni provesti obnovu na Baniji, da se odgodi rok za korištenje sredstava solidarnosti do lipnja 2022. godine. Što je ministarstvo naravno uspjelo isposlovati od Europske komisije. I nakon odgode od godinu dana, oni su od ministarstva ne samo to tražili, nego su tražili da se iznos od 1,2 milijarde kuna za odgojno-obrazovne objekte smanji prvo na 650 milijuna kuna, a biti će iskorišteno tek možda 500 milijuna kuna zbog radova koje je izvela bivša gradska vlast. Od 823 milijuna kuna koje je grad Zagreb dobio za objekte prijevoza i čišćenja, prvo su išli tražiti od ministarstva da se spusti taj iznos na 700 milijuna kuna, a ja vam kažem da se neće iskoristiti ni 270 milijuna kuna. Dakle, grad Zagreb, kad je u pitanju iskorištavanja novca iz Fonda solidarnosti, debelo kasni, pokazao je ozbiljnu nesposobnost, a potvrda tome je da je jednostavno ono što je bilo prilikom izglasavanja zakona o obnovi došlo na vidjelo. Dakle, grad Zagreb, kao zainteresirana strana u postupku, nije imao niti jednu primjedbu na donošenje 3. po redu zakona o obnovi, nije se čak službeno ni očitovao o tom zakonu o obnovi u javnom savjetovanju, a iz samog grada su najavili da sjajno surađuju s resornim ministrom, da su imali suradnju s bivšim ministrima, da su se redovno nalazili svaki tjedan, a u Zagrebu nije obnovljena niti jedna jedina kuća. Ljudi žive u drugim kvartovima umjesto u centru grada. I to je, nažalost, istina o dobroj suradnji i nesposobnosti u kojima se nadmeću i natječu. Tomislav Tomašević, gradonačelnik grada Zagreba, i Andrej Plenković, predsjednik Vlade Republike Hrvatske, kad je u pitanju obnova Zagreba. Oni kao da vode mrtvu trku, tko je nesposobniji u obnovi Zagreba od potresa. No ono na što želimo upozoriti je sporni zakon i odredbe i posljedice koje će proizvesti taj sporni zakon. Dakle, ja sam prilikom glasanja o tom zakonu rekao da je ovo klasično prebacivanje odgovornosti sa Vlade Republike Hrvatske i grada Zagreba na građane koji žive i čiji su objekti neobnovljeni. Zašto to govorim? Oni su na neki način nakon 3 godine, nakon što su priznali da nisu sposobni ništa napraviti, ljudima rekli, ajde vi sami obnovite vaše kuće, obnovite sami vaše zgrade, a onda ćemo vam mi dati novac koji smo vam obećali jer smo to trebali napraviti i prije. I to je suština izglasanog zakona. No, taj zakon ima nekoliko problema. Naprimjer, u stavku 4 i 5 članka 22 zakona o obnovi stoji odredba o tome ako se predstavnici suvlasnika u pojedinoj stambenoj zgradi ili u nekom objektu koji ima više suvlasnika ne mogu dogovoriti, onda će o tome odlučivati izvanparnični hitni postupak. I sad pazite apsurda. Sutra na raspravu u Hrvatski sabor
dolazi zakon o izvanparničnom postupku, čije se odredbe nisu mijenjale od doba Kraljevine Jugoslavije, koji uopće ne predviđa takvu mogućnost, niti opisuje što raditi u slučajevima ako obnova ne ide dobro, kao u slučaju zagrebačke obnove ili obnove Banije. Zamislite tog apsurda. Zato će klub Socijaldemokrata tražiti da se to regulira posebno zakonom u drugom čitanju ili da se zakon opće ukloni iz procedure. Jer ovaj zakon, kakav je sad zakon o obnovi, je čisto prebacivanje nesposobnosti Vlade Republike Hrvatske i Grada Zagreba sa njih na građane i reći će, evo, mi smo vam dali mogućnost da nakon 3 godine, pazite, nakon 3 godine sami obnovite svoje kuće, ali vi to niste iskoristili.